Zamjenici Splitsko-dalmatinskog župana Luka Brčić i Ante Šošić ugostili su danas grčku veleposlanicu u Hrvatskoj i predstavnike školskog broda Grčke ratne mornarice HS Ikarija. Razgovaralo se o budućem poboljšanju suradnje dviju zemalja pogođenih krizom i to ponajviše na gospodarskom planu. U subotu je u Splitsku ratnu luku Lora uplovio višenamjenski desantni brod Grčke ratne mornarice HS Ikarija. Tom su prilikom zamjenici Splitsko-dalmatinskog župana Luka Brčić i Ante Šošić ugostili grčku veleposlanicu Elenu Gerokostopulu. U ovim okolnostima u kojima jesmo, kada imamo, nažalost, zajedničke probleme, mi smo zadovoljni što se tiče suradnje, međuljudske suradnje, međudržavne. Evo, čuli ste ovdje i kolega je za gospodarstvo naglasio da robna razmjena, da je, nažalost, u jednom malom padu. To je ono što nas ne veseli, ali upravo i ovakvi susreti i ovakvi zajednička upoznavanja idu u tom smjeru da ti odnosi na gospodarskom polju budu bolji. Veleposlanica Gerokostopulu tu funkciju obnaša od početka travnja. Naglasila je kako je Grčka oduvijek podržavala Hrvatsku na putu ulaska u Europsku uniju. Cooperation is very close. Political relations are extremely good. Imamo blisku suradnju, politički su odnosi vrlo dobri. Jako smo sretni što smo dočekali Hrvatsku u Europskoj uniji. Grčka je oduvijek podržavala Hrvatsku u tom naumu. Znamo da su pregovori bili dugi i rigorozni. Nije uvijek bilo lako nadvladati sve teškoće koje su vam se našle na putu. Naša suradnja može biti još bolja i radimo na tome. Dožupan Brčić svjestan je kako su obje države u gospodarskoj krizi, ali i da moraju raditi na izlasku iz iste. Poseban je naglasak stavljen na suradnju dvaju zemalja na gospodarskom planu. Znamo gdje smo i mi i oni kroz povijest kada je riječ o gospodarstvu griješili, znamo na koji način se više ne može raditi, funkcionirati, živjeti i vjerujem da smo dovoljno mudri i oni i mi da izvučemo za budućnost zajedničke pouke. Brčić se nada kako se Hrvatskoj neće dogoditi grčki scenarij u kojem su građani svoje nezadovoljstvo iskazivali brojnim uličnim prosvjedima. Evo, danas su u jednoj situaciji da su na vlastitoj koži iskusili ono što se ja nadam da mi nećemo iskusiti, a to su pre svega ove demonstracije, nemiri i tako, golemi dugovi, iako ih i mi imamo, ali evo, tješimo se nekako kad se usporedimo s njima da ipak kod nas neće biti takva situacija kakva je kod njih bila i još je. Za kraj su Grci pozvali Brčića i Šošića na zajednički ručak na brodu, koji će ratnu luku Lora napustiti u utorak ujutro. Također, za utorak ujutro najavljena je i zajednička vježba dvaju ratnih mornarica u trajanju 3 sata.